Uskrs, poštovani slušatelji, ostao je nekako u našoj svijesti kršćanskoj nekako udaljen od onog pravog smisla i shvaćanja. Dok nam crkva i teologija naglašavaju da je zapravo Uskrs vrhunski blagdan katoličke crkve i da je on izvor svih drugih blagdana i da je on zapravo novo stvaranje čovječanstva. Bog je 2 puta stvorio svijet. Prvi puta ga je stvorio na početku, dakle kako nam opisuje knjiga Postanka, u početku stvori Bog nebo i zemlju. A drugi puta sa Isusovim uskrsnućem. To znači, kako kažu crkveni oci, da mi više nemamo onoga izvornog svijeta koji je Bog stvarao. Mi nemamo više one Božje čestice koje uzalud traže fizičari i astronomi preko svojih aparata istraživanja. Nema više onoga svijeta, nego je došao drugi svijet koji je stvorio Isus Krist svojim uskrsnućem. To je sasvim drugi svijet. On je, kažu crkveni oci, podignut na jednu višu božansku razinu. To više nije samo onaj ljudski, nego to ljudsko-božanski svijet. Osim toga, kad kažemo Uskrs, poštovani slušatelji, onda vjerujem svako od nas pomisli, aha, to se Isus probudio u grobu pa je ustao. To se zove u medicini reanimacija. To nije uskrsnuće. Lazar nije uskrsnuo. Kći Jairova nije uskrsla. Mladić iz Naina nije uskrsnuo. Oni su reanimirani. Oni su samo ponovno se probudili, da tako kažem, kao da su bili u komi. To nije to. Uskrsnuće je nešto sasvim drugo. To znači, uskrsnućem Isus je svojim tijelom zapravo ušao u božansku dimenziju. Isus je pretvorio, tako reći, ljudsko materijalno tijelo u duhovno božansko tijelo. I zato ga apostoli nisu mogli prepoznati, nisu ga mogli vidjeti kako su htjeli. On se mora ukazivati. Približiti se više našem grubom materijalnom svijetu. To znači da je uskrsnućem zapravo ljudsko tijelo, a time i cijela priroda i svaki čovjek, da smo zapravo postali božanski sposobni da naše tijelo ima iste kvalitete kakve ima sam Bog. I to je strahovito sablažnjivo, poštovani slušatelji. To je nevjerojatno, ali to je tako. I zato kad govorimo o Uskrsu, onda treba jako paziti zapravo da je Uskrs zaista novo proljeće, novi čovjek, novo čovječanstvo, novi svijet. Dakle, to je novo stvaranje. I nema više onog starog svijeta. Ne. Drugo, time što je Isus uskrsnuo, mi smo izbjegli grijehu i đavlu. Đavao nas ne može dostići. Smrt nas ne može doseći. To što mi zovemo smrću, to je zapravo prilaz u život. To su vrata. I nas ne može, dakle, nikakav grijeh, ni zlo, niti pakao dostići. Mi smo izbjegli, jer Boga ne može dostići đavao, niti dodirnuti, niti doći k njemu. Mi smo, dakle, izbjegli svemu zlu. I gdje je cijeli problem? Samo u tome što mi unatoč toga gledamo dolje prema zemlji, gledamo u svoje tijelo, da nam se čini da smo stari ljudi, a to nije istina. Ono što nam treba i što Uskrs hoće probuditi, to je samo jedno, da postanemo svjesni: čovječe, pa mi imamo kvalitete samoga Boga. Ja mogu činiti ono što može Bog. Istina, nisam izvorno Bog kao Isus iz Nazareta, Isus Krist, ali sam adoptirano njegovo dijete. I kao što posvojena djeca imaju ista prava kao i pravi sin i prava kćerka u obitelji, tako imamo ista prava kao Isus. I zato nam Isus brat. Njegov otac je naš otac i naš tata. Njegov Duh Sveti je i naš Duh Sveti, i naš život, i naša duša. I zato vidite, od tada crkva i crkva ne živi zapravo od ljudskih dijela. Mi bismo stalno htjeli kao da to ljudi trebaju raditi neka dobra djela, moraju biti dobri, moraju se, ne znam, ovako onako vladati, pa će onda crkva biti sveta. To nije istina. Jer ne oživljuje crkvu ljudska duhovna duša, antropologija, nego Duh Sveti. On je duša crkve.
Ono što u našem tijelu, dakle naša duhovna duša, to je zapravo u crkvi Duh Sveti. A to znači u svakome od nas kršćaninu je zapravo Duh Sveti duša. I ja dišem Duhom Svetim. Zatim još sablažnjivije, poštovani slušatelji. Uskrsnuće Kristovo i njegova smrt na križu na Veliki petak ne znači da se mi vraćamo u izgubljeni raj, odakle su protjerani Adam i Eva, pa sad i možemo unutra. Ne, nemamo mi ništa sa izgubljenim rajem i ništa sa zemaljskim rajem. Nikakav povratak u raj. No, zato poslije smrti ljudi ne idu u raj. Drugo, mi također ne idemo u nebo. Neba nema, prijatelji. Vi znate da nebo, kad kažemo nebo, onda mislimo to je svemir, to je ono što je iznad nas. To je svod nebeski. Mi ne idemo iznad svoda nikuda, a ne. Nebo, dakle, nije neko mjesto kamo ljudi odlaze. Šta je nebo? Nebo nije ništa drugo nego sam Bog, bitak. Sam Otac nebeski, apsolutna dobrota, ljubav, nježnost, ljepota, istina. Mi smo postali, dakle, po Kristovu uskrsnuću i pogotovo po krštenju dionici božanske naravi. To znači sudjelujemo u božanskoj naravi. I naše nebo više nije zemaljsko, ne. To su teolozi htjeli primijeniti na jadnu djecu koja su nisu bila krštena, a nisu ni odrasla da mogu se opredijeliti za dobro, pa su, kaže, išli u limb. Limb bi trebao biti nekakav zemaljski, prirodni nekakav ambijent u kojem bi oni eto donekle sretni živjeli. Ne, to nije to ne postoji. I djeca, konačno smo dokumentom jednim od prije nekoliko godina izbavili djecu iz limba. Svi idu u nebo. Odnosno, nebo ne postoji kao mjesto, nego je nebo, dakle, samo srce samoga Boga. Budući da je Bog apsolutni bitak, temelj svega što postoji. Sve je u njemu i po njemu i tako dalje. Zbog toga smo mi uvijek u nebu, u Bogu. Ali ono po čemu mi imamo snage da pobjedimo i zlo i grijeh i svaku bolest i smrt, to je to uskrsnuće, to je to dioništvo u božanskoj naravi. To je ta kvaliteta samoga Boga u nama. I kad toga postanemo svjesni, sve će se preokrenuti. I onda još nešto, još sablažnjivije za nas obične vjernike. Nitko se ne može spasiti sam. Da ne znam kakva dobra djela učiniš, ne spašavaš se. Ne postoji mogućnost, dakle, da činiš dobra djela, da se pokaže za svoje grijehe, da dođeš u nebo. Jer rekao sam, nebo ne postoji. Ono što mi zovemo nebom, to je zapravo svemogući stvoritelj, Bog. To je zagrljaj Oca nebeskoga. To je biti tamo gdje je sam Bog. Pa to je nevjerojatno. To je iznad svih anđela i svih stvorenja i svega što postoji. Nevjerojatno kako nas je Bog neizrecivo uzljubio i kako nas je pomakao visoko. Naša dobra djela, poštovani slušatelji, samo nas opredjeljuju da uzmemo Kristovu milost koja nas spašava. Jer ne može nitko dobrim djelima postati dionik božanske naravi. Ne može nitko samog sebe učiniti da bude Bog. Nadam se da vam je to jasno. To može samo takozvana milost koju zovemo crkve. A milost, to je Duh Sveti, to je Isus Krist, to je sam Bog. To znači da mi na svojem spasanju ama baš ništa ne možemo svojim djelima načiniti. Naša djela samo služe da se okrenemo Kristu. Nego njegova je to milost. Po njemu smo spašeni, kaže Sveti Pavao. Bez mene ne možete učiniti ništa, reći će Isus. Toga moramo biti svjesni. Tko čini grijeh, rob je grijeha, kaže on. A rob ne može biti u Božoj kući. Prema tome, budući da griješimo i robovi smo, dakle, ne možemo doći nikako do Boga, nikako se spasiti. Nego Isus kaže, ako vas je Sin spasio, dakle, Isus oprašta naše grijehe. U tome je ljepota Uskrsa, poštovani slušatelji. Drugim riječima, ako hoćemo slaviti Uskrs, onda treba skroz postati konačno svjestan o čemu se to radi. Pa to je Bog ponovno stvorio svijet. To Bog, umjesto da nas je osudio i uništio čovečanstvo, kako se ono čini kao da je htio uništiti sa općim potopom za vrijeme Noe, umjesto toga, ne, Bog je dao svoj život, svoga Sina u smrt, da uđe u našu smrt, u naše grijehe, u naše zlo, u pretpakao da sve nas digne
I to ne da nas vrati u izgubljeni raj, ne da nas vrati u neko nebo, u neke prostore gdje ćemo negdje biti daleko od Boga i slaviti ga, nego da budemo u kući Božoj, familija Božja, obitelj Božja. Boga zovemo ocem, Isusovu majku zovemo svojom majkom. Isus nam je brat i prijatelj. Duša nam je Duh Sveti, dakle ne naša duhovna duša, nego Duh Sveti. I to je bit onog što sam govorio, kontemplativne medicine. To je Duh Sveti koji nama djeluje. I ako se to sve razumjeli, poštovani slušatelji, što sam vam pokušao dočarati, onda ćete shvatiti da Uskrs treba slaviti. I to nije dosta šunke imati, kulena i dosta, ne znam ja, koje kakvih drugih prekrasnih stvari kao što su jaja i piće i jelo, nego treba zaista zastati i samo promisliti, Bože, pa zar sam to ja? Pa tko sam to ja da ja imam tu čast? Da Bog radi mene stvara bolji novi svijet. Da Bog umjesto da me baci u pakao i u čistilište, umjesto da me nekuda, ne znam, baci u taj svemir užasan, ne, on mene vodi tamo gdje je i on. Stavlja mene u svoje naručje, stavlja me na svoja ramena i nosi me kao svoj trijumf. Mene stavlja na svoja koljena i uživa što ja postojim. Bog uživa što ti postojiš. Poštovani slušatelji, to je Uskrs. Kako je dobro biti čovjek. I na kraju da ovo sve potvrdimo, koncilski dokument Gaudium et Spes jasno tako govori kako sam ja vama protumačio. Gaudium et Spes broj 19 kaže tako jasno: budući da je samo jedan cilj svih ljudi od prvog Adama do zadnjega, jedan cilj, i onda naglašava, i to božanski, dakle ne zemaljski, ne neko nebo, ne neki raj, božanski cilj. Bog nije nebo, ne, Bog je osoba. Mi ulazimo u njega. Isus kaže, vi u meni, ja u vama. Otac u meni, ja u vama, vi u meni, svi smo jedinstveni, savršeno jedno. To je to što Isus učinio smrću i uskrsnućem. I budući kaže da je samo jedan cilj, i to božanski, kaže Gaudium et Spes broj 19, zato moramo pretpostaviti i vjerovat, kaže nam crkva, da zapravo svi ljudi od prvog Adama do zadnjega imaju siguran pristup vazmenom otajstvu. A vazmeno otajstvo znači Uskrs. Da imaju dakle pristup tome da je Isus svojim uskrsnućem ljudsku narav, ljudsko tijelo, cijelu prirodu našu u kojoj mi živimo digao na razinu samoga Boga. To je veličanstveno. I samo ako toga postanemo svjesni ovih dana, slavit ćemo najljepši Uskrs na svijetu. Ko se ne bi radovao? I zar nije lijepo već to da je Ivan Pavao II govorio, a to isto imate u Gaudium et Spes, da je Krist zapravo sebe povezao sa svakim čovjekom ljudske povijesti. Sa svakim čovjekom ljudske povijesti. I ako me pitate što onda naša dobra djela, jer mi se mislimo da ćemo svi spasiti po dobrim djelima. Ne, nego dobra djela pokazuju da želimo se otvoriti Kristovoj milosti, snazi Duha Svetoga, da nas On učini dionicima svoje božanske naravi. Tako da oni koji nisu kršteni kao mi kršćani, recimo vodom i Duhom Svetim, nego krstom želje, to znači da zapravo oni žele biti pošteni, žele raditi po savjesti, žele biti humani, žele ljudima prašati, žele ljubiti ljude, žele pomoći nekome. Time što su takvi, oni ulaze već u krst želje i time su i oni kršteni. I svi dakle ulazimo u to veličanstveno djelo Kristovo. Tako da bi gotovo zajedno sa svetim Franjom Asiškim rekao vrlo rado, svaki će se čovjek ljudske povijesti spasiti, čak i Juda i mnogi drugi za koji bi smo mi vrlo rado htjeli vjerovati da su u paklu. Svaki čovjek će se ipak, vjerujem i htio bih vjerovati i ljubiti svakog čovjeka, da baš nitko ne propadne. O, kako bi to bilo lijepo. Jer ako netko od nas želi da netko propadne i dođe u pakao, onda je taj već u paklu. Ako tako možeš govoriti, no si već ti u paklu, jer mrziš, jer sudiš. A Isus kaže, nemojte suditi, nećete biti suđeni, nemojte osuđivati, nećete biti osuđeni. Pre tome zaželi svakom, najgorem čovjeku ljudske povijesti, da dođe u nebo, da ima kvalitetu samoga Boga, da dođe dakle u takvo nebo, ne u neke prostore, da se
da sklopi prijateljstvo sa stvoriteljem. Tad si pravi i tad si ti u nebu. Onda će i drugi moći doći svaki na svoj način. Evo, poštovani slušatelji, neka nam ovo bude kao prvi dio naše emisije. Uskrs je veličanstveni događaj. To se nešto silovito dogodilo. I postanemo toga, dakle, svjesni. To nije reanimacija. To nije povratak u izgubljeni raj. To nije odlazak u nebo. To nije da naša dobra djela nešto mogu napraviti. Ne, to je novo stvaranje čovječanstva i čovjeka. I to je da smo mi postali dionici božanske naravi. Kao Isus. To je čudesno.